Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Poštovane dame i gospodo, drage slušateljice i slušatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mladi u centru, koju udruga Carpe Diem radi u suradnji sa Trend Radio. Moje ime je Milan Prša, a preko puta mene je Renata Sumina Prahir ili Prahir? Prahir smo mi rekli, ali trebalo bi biti Prahir po nekim pravilima. Predsjednica društva Naša djeca Karlovac. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. Kako si? Pa super, evo, malo je tmurno vrijeme, ali lijepo je. Pa dobro, jesen je malo. To mora biti malo kiše. Društvo Naša djeca Karlovac je nevladina, neprofitna i humanitarna udruga građana koja radi za dobrobit djece kroz različite aktivnosti. Koji su točno ciljevi i djelatnosti kojima se bavi društvo Naše djece? Pa naš ono najveći cilj, mi imamo neka dva mota koja stalno promoviramo sa svim našim aktivnostima, a to je ono prvo i osnovno, ljubav djeci prije svega. Znači, mi se bavimo djecom, to su djeca od recimo vrtićke grupe, predškolska skupina pa do osmog razreda. I nekako im nastojimo u našem gradu malo olakšati i poboljšati njihovo slobodno vrijeme, kako ga provoditi i uz to nešto i naučiti. Mm-hmm. Znači da je riječ o stručnim osobama? Koje ne... Pa uglavnom da. Da, jesu, to su sve recimo osobe koje volontiraju, znači uglavnom jako puno volontera su nam učiteljice. Aha. S obzirom da sam ja učiteljica, pa evo, mi smo ovako svestrano jedno zanimanje, ali uglavnom u svim ostalim ustanovama grada Karlovca s kojima mi surađujemo, dakle od gradske knjižnice, akvatike, muzeja, evo i svih ostalih, sad koga nisam spomenula, sada nam se svi jave kad god mogu bilo što nam pomoći na neki način, pridonijeti tome da evo djetetu bude nekako ljepše i u našem gradu. Neke od vaših aktivnosti su već specifične, već su postali tradicije, to je dječji fašnik, je li tako? Jesu, da. Osim toga, znači imamo dječje gradsko vijeće, ili tako? Je. Što još nisam rekao? Pa ono što nas nekako najviše specificira, ću reći, aha, je Karlovački vrtuljak. To je baš nekakva tradicionalna manifestacija koja se održava u petom mjesecu gdje obilježavamo, to je cijeli tjedan radionica. Mm-hmm. No međutim, zbog ovog evo COVID-a koji je takav kakav je i ove situacije, nismo mogli baš to tako izvesti kao što smo inače radili. To je inače bilo tjedan dana, radionica, oko 100 volontera, sva djeca grada Karlovca u smislu, znači sve su škole bile uključene, svi vrtići. To je bio onaj opći moving u gradu i to je bit tog tjedna, da djeca izađu iz svojih školskih klupa i da dođu negdje u grad na otvoreno, nešto nauče, i uvijek su ih vodili evo tako neki naši stručnjaci. No međutim, evo, ove godine, a i prošle godine nismo nažalost čak ništa uspjeli evo ga održati kako je to sve krenulo, ali ove godine smo uspjeli odraditi 20 radionica, 23 točno. Bilo ih 6 online jer ja sam pokušala izbjeći da to bude online s obzirom da mislim da je već toga skoro svima dosta, ali ne možemo drugačije, moramo tako. Tako da je bilo 6 online radionica, a ove ostale su bile održane u svojim ustanovama, znači u svojim školama ili vrtićima. Nešto malo po vani, tako da smo ove godine barem nešto evo uspjeli odraditi. Slušam brojke i za slučaj da vam je promaklo, znači 100 volontera, samo 23 radionice. Da. Koji je to obujam posla? Znači, to jako puno ljudi je uključeno. Dakle, dobro, nas je sad trenutno 16 članova u DND-u, tako da mi, recimo, kada bude Karlovački vrtuljak, meni su se već neki ljudi mi se jave izvana i ovoga, onda mi njih malo uključimo u to sve skupa, jer treba koordinirati taj cijeli tjedan, jel? Znači, mi nastojimo kad budu te radionice, da uvijek netko iz DND-a bude tamo prisutan. Ali naši su već volonteri, toliko jako dobro izučeni da oni čak to sve mogu. Mi im
sve uvjete prije toga osiguramo. Ako je negdje radionica u školi, onda uskoči škola, ako je vrtić u vrtić, ako je krezorin doma, zorin doma, ako je akvatika i tako, sad da ne nabrajam. Uglavnom već su jako dobro, već je to sve onako jako dobro isplanirano i sve to treba prije jako dobro isplanirati da bi to uopće tako funkcioniralo. Ali nekako smo se naučili, evo, i to je stvarno jako dobro onako. Zato mi je jako tužno bilo ove godine što nismo to baš tako uspjeli, ali evo, nadamo se druge godine da ćemo već krenuti dalje. Da. Ja se isto nadam tom starom normalnom. Koliko djece prođe kroz vrtulja? Koji je broj to djece? Dobro, prije je to bila velika količina. To je bilo između 2,000 to 3,000 djece. Da. Ove godine je to bilo nešto malo manje. I smo morali ići ono na jedan razred, s obzirom da se razrede nisu smjeli miješati, tako da je ove godine to bilo puno manje. Ali opet barem nešto ovoga nego što je koliko bilo dugo se već vrti vrtuljak? Vrtuljak se vrti, recimo sad, od kad sam ja u DND-u 7 godina, on je i prije bio kao takav, ali je bilo svega nekoliko radionica, dakle, ali 7 godina, recimo, u ovakvom većem obimu. Kako je došla ideja za vrtuljak? Kroz nekakve razgovore, znači taj temelj neki je postavila ta, reći ću, starija postava DND-a prije nego što sam ja uopće postala, bila sam prvo dopredsjednica pa predsjednica, prije te stare ekipe. Oni su imali tih par radionica i nekoliko dana je to trajalo. Onda smo mi to malo evo razgovarali, s obzirom da smo shvatili da je to zapravo dobra ideja, da je tu uglavnom lijepo vrijeme u tom petom mjesecu, da imamo tada majčin dan, dan obitelji, da se to sve tako i tako obilježava u kurikulumu škola i vrtića, to stalno netko nešto radi i tako se to sve skupa objedinilo. E sad, kako bi svako nešto pokazao šta može, što zna, išli smo na nekakve tematske dane. Pa imamo riječ, pa imamo sport, pa imamo jedan dan su recimo zdrava prehrana i tako. Uglavnom svaki dan ima nekakvu svoju temu. I tak se to proširilo. Evo, ispočetka je bilo 40-ak radionica, pa 50 i onda se to proširilo. Evo, znamo, ono, zadnja veća brojka je bilo da smo stvarno imali 80 radionica i to nam je onako 80. Vrh. Da. Bilo je u tom cijelom tjednu, jel? Znači, to je u roku 6 dana, nekakvih 15-ak radionica, recimo, dnevno, da. Da. To nije uopće mala stvar. I onda dođe COVID-19 i onda to je, nažalost, sve tako propadne, da. Kako se djeca nose sa pandemijom? Je li utjecalo to na njih? Dobro, ja sad recimo kao predsjednica DND-a mogu vidjeti da i možda više kao neka učiteljica i majka, možda više iz nekog tog aspekta. Ja mislim da je to jako važno kako se postavi taj krug oko te djece i tako dalje. Ako im ti nekakve svoje možda strahove koje svi imamo i svi smo ih možda dobili više nego što smo ih prije imali, ako im to nekako ne preneseš, nego se držiš striktno evo onoga što su ti rekli, mislim da je to možda u nekakvom manjem obimu. Ali mislim da su željna djeca izlaska van, bez maski, da ne moraju stalno paziti. Sad neću reći da ne moraju stalno prati ruke, to bi bilo bez veze. Da, jasno, da moraju, to je nekakva osobna higijena, ali ovoga. I kako i kod roditelja. Evo, sad svi smo mi drugačiji ljudi, svako na svoj način je to doživio. Tako da i u razgovoru s mnogim roditeljima neko je teže, možda je neko i teže prebolio tu bolest i tako ima različitih tih posljedica od toga svega, pa tako i kod djece. Ja evo za sad u nekom svom krugu, pa reći ću u svom razredu, nisam primijetila nekakvih velikih posljedica na to. Ali znam da su organizirali u sklopu DND-a, Saveza DND-a, dakle, jako puno takvih radionica u smislu nekih ljudi koji su bili podrška toj djeci, psihička i tako, da ako se neko se mogao i prijavljivati na telefone, da bi se im pomoglo ako im treba. Pa još su se ti potresi dogodili. Pa to sam baš imamo i DND reći. Petrinja, da. S kojima sam, evo, mi smo bili baš u nekom projektu s njima, pa je to isto moralo malo stati, da. Tako da Savez DND-a, to je kao naša vrhovna, jel, bi se rekla, oni koji nam kažu što otprilike i kako bi trebalo raditi, oni se jako za to brinu i paze na to, tako da ako čuju da negdje u blizini nešto treba, negdje kakva pomoć, onda oni su imali organizaciju i to je, evo, dosta tamo bilo. Išli su volonteri tamo toj djeci pružiti psihološku pomoć.
Čini li se možda da djeca možda lakše prihvate te nekakve stvari koje nas plaše? Mislim, baš nismo imali sreće. I potres, i pandemija, da. Jako teška godina. Jel možda ja bih rekla da da, veli, ali stvarno ovisi o tome kako se to njima reprezentira, ono, kako im se to kaže. Ako to ide iz nekakvog aspekta straha, ako oni osjete taj strah i nekakvu, ne znam, nedoumicu kod osobe koja im govori, onda to bude sigurno puno jače. Ako to se sve onako gleda, gle, moraš pripaziti ovako, onako, sve, mislim, moraš paziti na te uvjete, moraš paziti, nositi masku, to sve moraš, jel? Ali ovoga, kad je prilika da se to ne treba, onda ih treba pustiti malo i objasniti im sve. Treba reći, evo, nosimo masku zbog toga i toga, zaštitit ćete se tako i tako, ali kad dođete negdje u neki krug koji je sigurni, slobodno se opustite i evo, nekako bi ja to tako prezentirala i rekla. Čini mi se nekako da za djecu imamo plan ponašanja kad je krizna situacija, a mi da. Stariji se toga baš i ne držimo. Mogli bi puno naučiti od tih malih heroja. Mogli bi, da, ja isto mislim. Oni su možda malo nisu toliko opterećeni koliko mi. Zato što više znamo. Ja mislim da zato. Pa mi smo stalo novim. Ja mislim da stalno gledate. Pa svi gledamo te nekakve. Treba po meni nekako pogledati neke vijesti, to tako, ali ne previše ulaziti u dubinu, jer onda mislim da se, ako si onako možda i malo labilnija osoba sklona, evo, tuđim mišljenjima, onda ti se dogodi da i sam u sebi nekakav veći strah zapravo imaš, kojega možda nema. Da. Djeca su heroji, više o njima i u sljedećoj polovici. Prije toga je jedan kratki glazbeni predah, pa ostanite uz nas. Mladi u centru. Mladi u centru. Mladi u centru. I evo nas u drugoj polovici emisije. Znači, dragi slušateljice i slušatelji, sa nama je danas predsjednica društva Naša djeca Karlovac, Renata Sumina Prahir. Ili Prahir Sumina, kako? Ne, Sumina. Ja sam samo Sumina. A onda dobro. Ako me muž čuje, ovaj djevačko, prezime koje sam ostavila tamo prije 20 godina. Pričali smo o Karlovačkom vrtuljku i o velikoj količini aktivnosti koja je bila. Osim Karlovačkog vrtuljka, koji su važni projekti? Koji su najuspješniji po vama? Pa mi uvijek počinjemo onako godinu sa dječjim fašnikom. To imamo veliku povorku djece, svih škola i vrtića. Ove godine, naravno, evo, nismo mogli ići na takvu masovku, ali smo organizirali najmaškaraniju fotku 2021. godine i to je bilo zapravo ovako zanimljivo i jako zgodno. U tome su nam pomogli dva fotografa, dakle Ksenija Begi i Dinko Neskusil, koji su nam pomogli pri odabiru najmaškaranije fotke. I to je tako bilo zanimljivo. Djeca su kasnije dobila i nekakve sitne nagrade, evo koliko smo mogli. Poslali su nam fotografije iz maske. Kirali su se u svašta, nismo se ovako mogli pokazati, ali evo, ja se nadam da ćemo možda nekakvu izložbicu uspjeti organizirati, pa barem da, evo, malo je problem što su te sve fotografije snimljene preko mobitela i tako, jer to su učiteljice, pa nisu dovoljno kvalitetne, jel? Pa sad za nekakvo onako kvalitetniju izložbu to baš nije. Ali ovako, za pokazati, bilo je na našim web stranicama i na Facebooku, to su sve mogli vidjeti, jel? Ali ovako, možda na javno, što djeca jako vole se doći pogledati s roditeljima, to je, evo, jedino planiramo možda još napraviti. Osim fašnika, tu je i dječje gradsko vijeće. Što to konkretno znači? Znači, dječje gradsko vijeće, to znači, djeca preuzimaju grad? E da, to su djeca koja preuzimaju grad. Ne, evo, dječje gradsko vijeće, znači, su po dva učenika iz svake škole. Znači, imamo predstavnike i one čine dječje gradsko vijeće. Sad će tek biti ponovni odabir, s obzirom da kad krene škola, idu oni predstavnici razreda, pa od predstavnika razreda iz svake škole se bira po dva učenika iz te škole od 5. do 8. razreda. I oni čine dječje gradsko vijeće. Pa evo, upravo smo sa Carpe Diem ušli u partnerstvo za prostor i taj prostor nam je zapravo jako važan, jer bi tu se održavale sjednice dječjeg gradskog vijeća. Pa kad formiramo to i kad dobijemo onako zeleno svjetlo, jer su to ipak djeca iz svih škola, koliko smijemo miješati sve te dobne skupine i toliko, evo, kad dobijemo zeleno svjetlo, onda ćemo imati konačnu sjednicu. A odabir sada ide, idući će online, oni su imali sastanke online, evo, tu su moja Smina i Katarina koja to vode.
I evo, oni razgovaraju o pitanjima koje njih zanimaju. Imaju pravo pitati i gradonačelnika. Što to konkretno znači? Što pitaju djeca? Pa djeca najčešće, kad smo mi znali recimo tijekom dječjeg tjedna, koji evo to mi je sad nešto što je sada aktualno i to će sada biti u prvom tjednu 10. mjeseca, u tom dječjem tjednu dječje gradsko vijeće ima sjednicu sa gradonačelnikom. Znači mi biramo i dječjeg gradonačelnika koji zapravo prima poruke i pitanja od sve te djece iz svih škola koje bi se trebale prenijeti i oni konkretno mogu poslati e-mail i dogovoriti se sa gradonačelnikom ako ih nešto zanima. E sad najčešće to bude, ne znam, škola nema ovo, mi bi htjeli ovako. Bazen je već godinama, taj bazen silom koji bi htjeli. To svake godine gradonačelnik uvijek spomenemo i evo, nadamo se sad ima nešto u nekim tim projektima da će ih do toga doći. Pa onda ako nisu zadovoljni s nekakvim uvjetima u svojoj školi ili u okolišu ili u kvartu svome gdje žive, oni te svoje ideje iznesu i postavljaju pitanja, da. I onda se to rješava, ili se rješava ili se nešto obeća ako se može i tako, evo. Kakva komunikacija? Mislim, nije jednostavno biti gradonačelnik pred djecom. Da. I onda odgovarati na njihova pitanja. Ne, nije, bilo je jako zgodno kad smo došli ovoga, jer onda najčešće ono vrtićanci znaju postaviti neka ili predškolski. Aha. Onako da se gradonačelnik zna biti zatečen, ono veli, sad ne znam ono što bi sad, jel onako oni to iz neke svoje dječje perspektive pitaju, da. Ovoga, moja škola, ne znam, nema nešto, da. Pa kad ćemo mi to dobiti? Koliko su uporni u traženju odgovora? Pa ne, kad smo mi na toj znači susretu sa gradonačelnikom, onda on odmah njima stvarno se pripremi sve, im odgovori i kaže. E sad, ovo preko poruka i tako, to sad ne mogu točno reći, bude to možda par dana, ovisno o njegovim obavezama, ali gradonačelnik sam se stvarno uvijek javi i uvijek dolazi na naše otvorenje za dječji tjedan, evo to ne mogu reći. Znači, otvorenje dječjeg tjedna je uvijek isto u cijeloj Hrvatskoj, znači to je na nivou cijele Hrvatske, DND-ovi organiziraju, reći ću opet masovku, znači dolaze djeca iz svih škola i vrtića i pjevaju na nekom velikom gradskom trgu pjesme. To su obično dječje pjesme, djeca nose svjetove na dlanu, dani tako, koje nose neku poruku, a poruka je ova ljubav djeci prije svega. I onda gradonačelnik. Ne, to je uvijek poruka. Da, to je ova univerzalna. Dakle, gradonačelnik uvijek dođe i on službeno otvori dječji tjedan. Sad vidjet ćemo, ove godine malo ispalo nezgodno jer je baš otvorenje na dan sjećanja na Turin 4.10. Tako da mi budemo otpjevali, imamo malo neku drugačiju organizaciju jer ne možemo opet na masovku ići. Jasno, da. Pa smo se odlučili da evo ili u našem paviljonu ili negdje možda na trgu, vidjet ćemo kako, ali vjerojatno u paviljonu se bojimo kiše. Dolazit će dječica u razmaku od 15 minuta da se ne, da se ne ono, susretnu negdje. I škola i vrtić sad su nam prijave, nam traju i pjevat će dječje pjesme u paviljonu. Tamo negdje između 9:30 do podne. Jer kao podne službeno je u svim gradovima grada Hrvatske je službeno otvorenje. Bit je da se i izgovori ta poruka ljubav djeci prije svega. I ono što je bit za dječji tjedan je poruke odraslima. Koje smo uvijek imali pisane poruke. E sad, opet to je malo nezgodno, treba to dijeliti. Pa smo se ove godine odlučili za poruke koje će ići u eter. Dobro. Znači sad ćemo snimiti dječjih, jedno po ustanovama smo evo nekakvih 5 poruka tražili da snime, što bi poručili odraslima. Sad, to budu zanimljive poruke. Kad su bile ove pisane, onda su bile onako možda malo odraslije, smišljene, uvijek to malo pomogne učiteljice i tako. Sad ja očekujem poruke tipa tata, ne mi gledati u taj kompjuter, igri se sa mnom, jel? Pa da, pa to da. E, i tako da evo to planiramo u tom tjednu, onda ćemo medije evo zamoliti da nam ih onda puštaju kroz cijeli taj tjedan, ovisno koliko poruka skupimo, ali ako će se svi odazvati, ja vjerujem da hoće, to nije problem tehnički toliko čak izvesti, evo onda ćete slušati djecu cijeli tjedan, što vam imaju za poručiti. Pa treba djecu poslušati. Da. Živim blizu spomenika braniteljima, znači tamo ispred suda, na Trgu hrvatskih branitelja, i spomenik je koncipiran tako da predstavlja 4 karlovačke rijeke koje se prije rat uzburkavaju i onda gledaju prema nebu i time označavaju živote koji su ljudi dali za domovinu, ali mi je super stvar kod tog spomenika koja nije bila planirana,
da su djeca taj spomenik prihvatila kao mjesto po kojem se može malo trčkarati, da. Može se na njemu sjediti, odmarati, može ga se koristiti za neke sasvim dječje stvari. Da. Pa mi se čini možda da upravo taj dan, 4.10. početak obrane grada Karlovca, je i simboličan zbog toga što su ti branitelji išli u rat zbog svoje djece. Yeah. Išli su braniti svoj grad i napraviti. Tako da mislim da čim bude veselije... To će biti onako da... simbolično, ja da, mislim. Da, ipak, da, ali... Mi uvijek tako i tako škole i vrtići obilježavaju ta dan na svoj način, tako da znači djeca što je i kako je, a ovo je evo nekako možda na neki njihov način taj pokazatelj. Ali simbolički to bi vjerojatno bila je. Najljepša proslava. Je, da. Jer djeca obično se djeca bi trebala primiti u krug, jel, i izgovoriti tu poruku, ljubav djeci prije svega. Tako da, evo, stvarno ima neke simbolike u svemu tome, sigurno. Kroz taj dječji tjedan, znači, imat ćemo samo to otvorenje i samo te znači, poruke, ili će biti još nešto? Pa, evo, imamo još nešto. Znači, ove godine nam je u smjernicama Savez poslao, ove godine je proglašena Međunarodna godina voća i povrća. O. Tako da, će da, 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 biti... tako je. To je nad to UN je proglasio ovu godinu, znači da. Godinom u kojoj se moramo zamisliti što jedemo, kako tako jedemo, otkud ta hrana dobije. Tako je, sam upravo. Evo, tako da smo mi već nešto dogovorili, a dogovorili smo sa evo udrukom Karika, oni će nam odraditi radionicu zdrave prehrane sa djecom. Ma nešto vezano za znači za voće i povrće, jel, evo, to sad neću nešto posebno otkrivati, ali super da smo pristali, da smo dobili termin, ići ćemo na radionice vani, jel, tako da nemamo evo obveze i gledamo da to budu možda djeca niže od recimo prvog do četvrtog razreda, barem za sada, s obzirom da ona evo ne moraju te maske nositi, možda barem za sad kakve su mjere. Ako bi trebalo biti negdje unutra, jel, ali ići ćemo na van, negdje recimo, ili paviljon, uvijek gledamo, to je jako zgodno ovim školama dosta blizu, ili idemo na ono igralište tamo na koren, jel tamo je otvorena učionica i tamo se može i nadamo se naravno lijepom vremenu, da. Tako da evo, zahvaljujem se udruzi Karika, oni će nam tako, onda turistička škola isto je odlučila da će nam malo ovih zdravih šejkova raditi. Aha, i sokova i možda još sa nečim nas iznenade. I evo, ono što ja sad planiram još malo zvati OPG-ove, ako bi nam neko nešto isto htio odraditi. Znači, nama je bit da to bude možda neko kratko predavanje o tome kako se zdravo hraniti, voće i povrće, i uz to nešto i napraviti tako da možemo, nekakvu šaona ili kako se to kaže. Po mom iskustvu, do četvrtog razreda se još daju nagovoriti, nakon toga su prepametni. Da, da. Dobro, oni hoće pomoći. Hoće, oni onda to hoće oni rado pomoć, pogotovo ovi stari, možda ovim mlađima nešto pokazati. Dobro pomoć, ali pojest nešto zdravo. Pa hoće, pa dobro. Nakon petog razreda gotovo je, svoji su, da. Da, ali dobro, ma hoće, evo nekako. Imam i ja iskustva sa tim volonterima, malo i starijima, evo stvarno ima djece koja zbilja hoće i pomoć i odvolontirati kad treba nešto. Tako da, podijeljeni su naravno i to su ove krizne godine kad krenu, da. Je, ali hoće i oni. Ljubav djeci prije svega, ljubav ide kroz želudac, jel? A da, je, istina. A da, pa moj sin uvijek kaže, za slatko uvijek ima mjesta, to je posebno mjesto ima, ali treba i zdravo jesti. Dobro, lako se to prezentira na neki način, ono recimo kao što evo udruga, super je Valerija iz udruge Karik rekla da će slagati onako neke likove koje treba pojesti, to će već, ja vjerujem, biti odmah djeci zanimljive. I oni sami kad rade, djeci je to uvijek onako draže i zanimljivije i onda se tome prepuste više. Ja vam želim puno uspjeha i do ostatka godine isto da ostvarite barem 90% onoga što ste zamislili, pa barem online nekad ostanu djeca razigrana. Da. Uz vas to nekako lakše ide. Je, evo. Da. Hvala vam. Hvala na gostovanju. Sa nama je danas bila predsjednica društva Naša djeca Karlovac, profesorica Renata Sumina Prahir. I hvala još jedan put na gostovanju. Pozdrav svim curama ostalima. Znači još je tu, ima i dečkiju ili su samo pa, cure? Pa, oni su nam ovako više fizikalija imali. Njih za ove fizičke poslove koristimo kad treba. Dobro, da. Um caruje, snaga klade valja. A vi ostanite uz nas i u sljedećoj emisiji. Hvala još jedan put na gostovanju. Hvala vam. Lijepi pozdrav, doviđenja. Do slušanja. Do slušanja. Mladi u centru i Trend Radio. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.